Poštovani gledatelji, sada pogledajmo kako detaljno radimo na našim vješalicama. Evo, to sam taman oblikovala. To sam ja već metla ljepilo i sve. I oblikovala sam kao riziku. Samo što je treba stalno iskati unutra. Veselo to. Ove sve sličice s ovih salveta izrezujemo i lijepimo na ove vješalice. Znam, kako je mene zabava na poslu. Kada je pošalje trgam se, a najgore mi kad napiše mi na televizije baš psovala. Gotene se izražava. Da, na televiziji. Ovdje zalijepljena jedna kamenita vrata. Meni bi trebala još jedna ptica. Znači, nutra. Loše si ti na jug. I nije dete. Kako ćete vi na to dete? Na ovoj staklenki. Na staklenki imamo vrata. Kućica, ko stari dvorac. Iz tamo nekog 16. ili 17. stoljeća. A na ovu vješalicu ćemo objesiti zimski kaput. Molim. Odlično. Jesam blesava. Profilni pas ili bokovi? Mislim da više ne. Ni tu. A mora se osušiti ljubavi. Prvo sušenje. Posle svake faze sušenje. Evo, onda farba. Evo oni kod bake, pa će baka malo posušiti. Ja, ali to da ušlo. Tu ljepila kod Francijske ljepilo. Moja mama kad mene nazove u takvoj situaciji mora me baciti u depresiju. Jesi ti ono stavila kod nas? Da. Po zapovjedi. Odmah sam išla. Tamo vidi. Tamo sam Bruno ih čuva. Evo gledaj, to je dobro sada. Sad još malo tih ružica izvuci i razbacaj okolo. Ne bude sve puste. Ne da je mlijeko, to nije mlijeko.